Bok! Moje ime je Carmen i dobrodošli u likovnu radionicu. Za sve one koji su nam se tek sada pridružili, likovna radionica je namijenjena za sve uzraste i prilagođena za početnike. Za danas sam vam pripremila jednu zimsku sliku, a sve što će vam biti potrebno od materijala je platno, papir ili što već imate kod kuće, a da je namijenjeno za akril. Nakon toga ova samoljepljiva traka međutim ako je nemate ne morate je zalijepiti ja jesam da dobijem kasnije okvir Zatim će vam biti potrebna olovka za skiciranje nožić za miješanje boja a ako ga nemate možete koristiti nekakav stari kist maramica za upijanje vode voda i ono najbitnije dakle kistovi razno raznih veličina te akrilne boje od kojih danas imamo ove ovdje dakle crna plava smeđa maslina sto zelena ali ako je nemate možete koristiti običnu zelenu i u nju staviti malo crne crvena žuta i bijela koju sam ja podijelila na ova tri dijela za sve ove boje. A sada si još samo uzmite vaš omiljeni napitak pa možemo krenuti dalje. Za naš prvi korak uzmite olovku za skiciranje i povucite ovako jednu liniju. Nakon toga ćemo napraviti ove planine. Zatim još jednu vodoravnu liniju u kojoj ćemo ispuniti naše borove. Još jednu manju i onda iscrtavamo dakle linije za e, našu rijeku. Ovdje ćemo napraviti podjelu ova dva dijela, a zatim ove okomite linije koje označavaju e, borove koje ćemo kasnije bojiti. I isto tako i na sljedećoj strani. Neki su dakle manji a ove naprijed ćemo napraviti da budu veći. Isto tako dodala sam i ovaj jedan kamet sa jedne strane i sa druge strane. Naš sljedeći korak je miješanje boja. U malo bijele sam dodala ovu nijansu plave boje i napravila svjetlo plavu, a zatim sam ovdje dolje sa tim istim Nožićem i istom plavom bojom dodala malo crvene i malo plave. Te napravila ovu uh, lila nijansu, pastelnu nijansu. Zatim sam ovdje skroz gore dodala malo više plave u bijelu tako da dobijemo jednu tamniju nijansu i točkicu dvije crne boje. A nakon toga ćemo izdvojiti i ovdje ovu bijelu u koju sam dodala malo crvene, ali nisam očistila ovaj nožić, dakle i dalje imamo malo plave po njemu, ali to je nebitno. I dodala sam još žute. I onda sam i te dvije boje podijelila i u jednu dodala još malo crvene da dobijem malo tamniju nijansu. I zatim ćemo očistiti ovaj nožić i ovdje dolje napraviti dakle dodala sam malo maslinasto zelene i napravila ovu svjetliju nijansu i u tu sam to sam dakle isto podijelila međutim u ovu jednu sam dodala još bijele i to je to krećemo dalje uzet ćemo ovako jedan kist srednje veličine sa ravnim vrhom i započeti ćemo dakle nebo s tim da sam prvo krenula sa bijelom bojom tik do planina a zatim sam uzela ovu žučkastu, pa rozu, lila i potom svjetlo plavu, pa tamno plavu. Dakle, ovako kako vam idu od dolje prema gore. Na taj način sam sve to istapkala, tu izblendala i pustila da se osuši. I onda ćemo dakle, ispunjavati e, planine, međutim samo ovaj dio gdje je sjena planina. I kao što možete vidjeti, sjena nam se dakle više nalazi na ljevoj strani nego na desnoj. Na desnoj ima ponegdje samo. Ovaj donji dio planina sam potpuno obojila u tu plavu. I kad smo završili taj dio, sam dodala tu e, sa svjetlom plavom, dakle, ove svjetlije dijelove, odnosno desnu stranu. E sada ovo dolje sam dakle obojila sa ovom najsvjetlijom nijansom koji imamo, dakle ova svjetlo svjetlo zelena, skoro bijela i u nju sam dodala mrvicu svjetlo plave. A zatim smo krenuli e, bojiti dakle vodu. Prvo sam je prešla sa tom bijelom bojom, pod navodnike bijelom, ali je tu najsvjetlija pa ćemo je tako nazvat. I onda sam samo ove rubove e, vode dakle obojila sa plavom. E sad prelazimo dalje, izmiješat ćemo još jednu boju, a to je dakle tamno-tamno e, plava, skoro crna, ali opet da se vidi da je to plava boja. Ta nam je potrebna, nećemo potpuno crnu koristiti i uzela sam ovaj manji kist ravnog vrha i počela raditi ove okomite linije tik do planine, dakle to su nam mali borovi i to sam sve ispunila sa jedne i sa druge strane. Dakle, napravite jednu okomitu crtu i onda napravite ovako kao trokutić. Kad smo to završili, prelazimo na sljedeći korak, a to je bojenje snijega u ovu svjetlo-plavu boju. Dakle, kompletno sve ovdje će nam biti plavo. I to ćemo ostaviti da se osuši. A u među vremenu, dok nam se to suši, ćemo dakle, ponoviti boje neba i malo ćemo ih uljepšati. One su se osušile i sad je vrijeme da napravimo zapravo samo još jedan sloj, ali istim redoslijedom kao i na početku. A to je bilo tako da smo krenuli sa ovom najsvjetlijom dolje bojom ka ovoj najtamnijoj plavoj. Sada ćemo to sve lijepo izblendati i spojiti da to izgleda kao pravi zalazak, onaj zimski zalazak sunca. Polako se približava noć. Ja sam se ovdje malo zaigrala, malo mi je pasalo, malo nije, pa sam ovoga dodavala svjetlije nijanse i tako dalje. Ali vi kako vama paše, naravno. Svako neka radi po svojoj volji i želji. Ja se uvijek nešto dodatno zakompliciram, a to vi ne morate raditi. <laughs> Najbitnije je zapravo da nam je dakle dole najsvjetlije i onda se samo ide Prema gore i to prema najtamnijoj boji. Isto tako ponoviti ćemo i ovaj sljedeći korak. Dakle, a to su nam bile planine. Sve isto kao i na samom početku. I onda prelazimo raditi ove glavne borove, ove ispred. Uzet ću onu istu nijansu, dakle tamno, tamno, tamno plavu, skoro crnu. I njome krenut ovako dakle kao i malo prije jedna okomita linija i onda sa svake strane još po jedna na koso ali da bude ovako ispunjena nadam se da možete vidjeti dakle jedna okomita ova koja nam je dakle um, glavna za visinu bora a zatim idu ove grančice koje samo radite kao linija ali onako blago u koso sa jedne i sa druge strane i ispunite cijeli prostor. Tu imamo par i manjih, dakle u pozadi niza. I onda opet imamo ovdje glavne, ove koje su nam više ispred i oni su sve veći i veći a oni skroz do planine koji su nam skroz udaljeni, oni su mali i jedva vidljivi okom. I na taj način smo dobili nekakav realan prijelaz, dakle visina drveća. Ovdje viri samo jedan veliki, polovica. I ovdje ću napraviti još dva mala, odnosno mlada borića koji tek rastu čak su i više onako okruglastiji. E, a sad sam uzela dakle, ovu potpuno crnu boju i njome naglasila samo sredinu ovih borova koji su nam dakle ispred. Znači s ove strane svi, a sa ove druge strane samo ovi najveći, među najvećima. Plus ova dva mala ispred, zato što su nam oni skroz kroz ispred i mora se desiti taj kontrast da imamo tu crnu boju. Nakon toga ja u među vremenu uzmem malo kave. Odmorim ruku i krenem dalje. <laughs> dakle, planine su se osušile. Uzela sam svjetlo-plavu boju i ponovila dakle ove svjetlije dijelove, malo ispravila negdje gdje sam mislila da sam fulala i još nekako to sve izblendala i spojila. Ove najtamnije dijelove nisam dirala, oni su ostali takvi kakvi jesu. A zatim sam uzela ovu svjetlo, svjetlo, svjetlo narančastu, onako žučkasto narančastu i obojila ovu desnu stranu planina, ovu najveću i ovu dole malu. Dakle, ove koje su nam zapravo najbitnije, koje direktno vidimo po sredini. I to nam je dakle nekakav ocijaj sunčeve svjetlosti, odnosno zaloska. Tako da se na ovom snijegu dešava čarolija. A s ovom zelenom, dolje, svjetlo-svjetlo-zelenom, sam dakle bojila snijeg po onim malim borićima koji su nam u pozadini skroz kraj planina, dakle vidite. I samo sam radila sitne, sitne točkice. Ti borići kraj planina nisu bitni za detalje, tako da smo iz tog razloga samo radili te sitne točkice, a opet se vidi da je to dakle bor i da je snijeg po njemu. Onda sam ova četiri mala ponovila isto tako, međutim nisam gledala točkice nego sad već crtice i kad sam ih završila sam uzela onaj manji kist sa ravnim vrhom crnu boju i e, napravila dakle, par kamenčića i rubove dakle ove vode tu gdje su sjene i isto tako sam s tom istom bojom dakle sa crnom radila odraz e, u vodi a sa jedne i sa druge strane snijega dva kamena. I to sam ostavila dakle da se osuši. Ovdje nam je dakle sve odrazu vodi, sjena i ne brinite, neće ostati tako crno, to ćemo još sve bojiti kasnije. Odmah čim smo to završili, isprela sam kisu, uzela ovu svjetlo-plavu boju i napravila pri vrhu dakle, svakog ovog kamena e, nekakvu svjetlost a pri dnu kamena sam uzela crnu boju i napravila sjenu sljedeći korak je dakle pozabaviti se s ovim snijegom uzela sam ovu tamno plavu boju i radila sjene po snijegu dakle tu kraj e, rijeke te ispod borova iza kamena gdje god sam mislila da nam treba sijena tu sam napravila sijenu naravno neka mjesta mora to staviti svjetlo svjetlo plava tako da nam slika izgleda što realnije i isto to sam napravila i sa sljedeće strane dakle idemo gledati na to da je nekako od sredine dakle proizlazi ta svjetlost i na taj način gledamo kako bi nam e, najbolje odgovarala sjena na podlozi i tako se malo poigrate i lako je za ispraviti kasnije ako se malo odmaknete od slike te dođete opet e, Pred nju možete vidjeti da li vam nešto paše ili ne. Ostavila sam to da se osuši i krenula raditi snijeg na ovim većim e, borićima. Dakle ponavljamo postupak kao i na onim manjim. Idemo i to da se osuši pa ćemo se kasnije opet vratiti na njih i napraviti e, ljepše taj snijeg. Međutim, ovaj korak je vrlo bitan jer nam treba par nijansi e, boja za taj snijeg, za, za to drveće, da to izgleda što realnije. E, a sada se vraćamo natrag, kao što sam bila rekla, nećemo ovo staviti e, crno. I bojimo e, našu rijeku. Radite samo blage crtice, bodoravne crtice što sitnije to bolje. Ako imate najsitniji kist, još bolje. Ja sam koristila ovaj, nije mi se dalo mijenjati. Tako da sam u biti sve ovo radila samo sa dva kista. Ovdje sam naravno dodala i ovu narančastu i ovu rozu boju, kao i ovu lila. Sve boje s neba sam iskombinirala u odraz, dakle koristila za bojenje odraza u vodi i na taj način dobila realnu sliku ali to treba sad ostaviti da se osuši pa ćemo se vratiti i malo posvjetliti sredinu vode nadam se da vam se sviđa ovaj tutorial i da vam ide lagano Sada ćemo se osvrnuti na borove kao što sam i rekla. Te ćemo napraviti snijeg malo gušćim i malo ljepšim. Uzela sam ovu najsvjetliju nijansu koju imamo i njome radila uh, veće grude snijega. Ne bih rekla grude nego eto, snijeg na, na borovima, na njegovim granama onako da to izgleda gusto i teško. Takav nam je snijeg potreban dakle, na ovim borićima. Čak sam i na ova dva kamena stavila više snijega jer mi se u tom trenutku činilo bolje. Ovdje sam čak malo i drugačiji oblik bora napravila, a na ova dva sam ponovila isto kao i na ovim prethodnim. Malo sam posvjetila čak i ova četiri manja od iza, a onda sam uzela ovu tamno plavu boju i njome radila sa desne strane, dakle po ovim borićima, e, sjenu i kao sada što vidite i na ovoj ljevoj strani. Dakle, lijeva strana ide e, ljevi dio borića u plavo, a s desne strane više desni. A ova dva mala idu kompletno u sjenu zato što su oni skroz ispred i na njih svjetlost ide on napred, dakle ovo od iza mora biti plavo. E, onda sam se ovdje poigrala, dakle, da nam ne ostane ovo svjetlo, svjetlo, plavo, obično. Sa ove ljeve strane dodala sam isto malo ove rozikaste i narančaste nijanse. Zatim sam dakle izblendala još jedanput put plavom desnu stranu, a onda sa najsvjetlijom nijansom dodala dakle, da posvjetlimo ovu sredinu vode. Blage, odnosno, jovi kažem blage, nemam pojma što pričam, već me i umar hvata lagano, dakle 7 sati na večer, ali ovoga crtice u vodi. A onda sam ponovila snijeg na borićima i staknula ih malo više jer svakim slojom boje koji se osuši dobijete veći kontrast, odnosno veću svjetlost. Tako da, i isto sam dodala malo narančaste nijanse po ovim borićima sa ljeve strane, dakle dolje pri dnu, te par grančica na vrhu. I sad nam još preostaje samo da Sredimo malo par detalja i to bi nam bilo to. Što se mene tiče, vi ne morate više ništa. Ako ste vi zadovoljni, ja sam se još malo eto, poigrala sa najsvjetlijom bojom. E, negdje dodala e, tu svjetlost, malo to više iz, izblendala da to izgleda mekše. E, da nema velikih prijelaza. I čak sam ovdje se vratila na crnu i ove rubove malo još više potamnila jer mi je nekako bilo sve bez kontrasta, a bio mi je potreban da mi na oko izgleda lijepo. I to bi bilo to, dragi moji. Dakle, ovako izgleda gotova slika. Nadam se da vam je bilo zanimljivo i korisno, da ste uživali i uspješno završili vaš rad. Eto, ne zaboravite se pretplatiti na moj kanal ako vam se sviđa sadržaj koji objavljujem, a mi se vidimo uskoro u nekom novom videu. Do tada, pozdrav. Bok.